Na poslednjem ovogodišnjem skupštinskom zasjedanju gradski parlamentarci izjašnjavaće se o programima zajedničke komunalne potrošnje i uređenja gradskog građevinskog zemljišta. Mnogo je prioriteta na području grada. Gotovo da svaka mjesna zajednica ima svoje potrebe. Logično je to obzirom da se Banja Luka iz godine u godinu širi, a je već izgrađenu infrastrukturu je potrebno obnavljati. Ovo sve što se ovdje nekako treba. Ali ima samo jedan problem što sam ja i u Piskavici, ono što su rekao isto treba, i ono u Bronzanom Majdanu isto treba, i ono u Krupi isto treba, i sve ono što su savjeti mjesne zajednice dostavili odeljenje stambenog komunalne poslove treba. Problem su sam pare. Para nema dovoljno za sve to, jer bi trebalo 20 godišnji budžeta. I mislim da to svi moramo razumjeti. Volio bi da imamo više razumijevanja kod prioriteta koje određujemo, možda bi činili manje greške. I cilj ovoga svega jeste da dođemo do kvalitetnih prioriteta koje ćemo raditi u gradu Banja Luci. I mislim da je ova podloga da bi se došlo do kvalitetnih prioriteta. U Ljubačevu očekuju da će iduće godine dobiti društveni dom, dok se u Racunama nadaju izgradnji vodovodne mreže. Kao što ste čuli večeras, težišni problem što muči građane mjesne zajednice Ljubačevo je društveni dom, vodosnadbijevanje, elektroinstalacija i putevi. Šta su vam rekli nadležni, šta je realno da se realizuje u idućoj godini? Pa dosta toga je uvršteno u budžet i nadamo se da će dosta tih problema biti riješeno idućoj godini. Da li Ljubačevo konačno može se nadati izgradnji društvenog doma? Pa kao što ste čuli načelnika za društvene djelatnosti, on je sada napomenuo da je to prioritet u idućoj godini. Nadamo se da će to ispoštovati. Na Racunama ima preko 120 domaćinstava. Djelimično su ona živa ili ne, ali većina onih koji u Benjuci rade ovdje borave vikendom, jer Racunac poznate kao stočarski kraj u kome je aktivan taj poljoprivredni život koji se odvija na našoj teritoriji, i ako neko mjesto ili neki zasob zaslužuje da mu se to pitanje riješi, onda zaslužuju oni. Projekat vodosnabdjevanja sela Racune realizovat će zajedno grad i Centar za razvoj i unapređenje sela. U Dragočeju kažu da se nadaju da će biti okončana izgradnja društvenog doma, dok u Piskavici očekuju da će biti obnovljen objekat bivše Jadranke. Dom je jednim dijelom i saniran ove godine, krov je urađen, treba još da se radi instalacije, tu treba da se radi, ne znam, mnogo toga, znači da dom dođe, da jednostavno dođe u funkciju, da bude funkcionalno. Jednostavno to je došlo na red i to je prioritet svih prioriteta vodosnabdevanja, a svakako u budžetu ste i vidjeli, nalazi se i za pospješavanje privrede, 100.000 maraka imamo uvršteno u budžetu, imamo pogon spreman ovdje i vjerujemo da je na red došlo i vodosnabdjevanje u Donjoj Piskavci završava, a također i zapošljavanja, ulazimo u proces zapošljavanja mještana. Pitanje je pogon Jadranke. U pitanju je pogon bivše Jadranke, gdje ćemo izvršiti sanaciju, gdje imamo posjećaje po zaposlenom radniku, gdje imamo riješenu infrastrukturu, gdje će Skupština grada donijeti odgovarajuće odluke i vjerujem da ćemo u tim uslovima koji su jako povoljni naći adekvatnog investitora. U Priječanima očekuju nastavak gradnje puta, dok se u mjesnoj zajednici Ada nadaju izgradnje kanalizacione mreže. Imamo neka uvjeravanja da bi kroz program zajedničke komunalne potrošnje određeni dio puta mogao biti riješen, ali to u ovom momentu je isuviše rano da komentarišem. Mislim da će ove godine projekat biti urađen za tu kanalizacionu mrežu koja će vezati između Vojvode Stepe Stepanovića i Tuzlanske jedno kilometar, gdje 300 kuća nije moglo dobiti kanalizaciju zbog tehničkih uslova. S jedne strane je bila u Duki Komjenovića ulica, s druge je Vida Ježića, da bi s tim bilo riješeno. To je praktično, neću reći pola, ali trećina mjesne zajednice bi dobila kanalizaciju. A to je nekada ova naša gradska skupština, ovi sastanci, bili su zainteresovani, rekli su da 2007. godine, na toj nekakvoj javnoj raspravi za srednjoročni plan do 2015. da tvrde da skoro nijedna kuća neće biti bez kanalizacije, bar i vode. Međutim, došli smo praktično u mat poziciju, uvijek se isto ponavlja. I u centru grada treba poraditi na komunalnoj infrastrukturi i na uređenju parkovskih i zelenih površina. Moje bi pitanje bilo da li se nešto planiralo raditi po pitanju ovih mini tržnica, odnosno ovih neuspjelih projekata sa ovim kućicama, da se tu nešto oživi ili da se vrati funkcija neke mini tržnice ovdje u Boriku, a to vjerojatno interesuje i druge. Vezano za to plan, mislim, predsjednik je nešto rekao, mi smo nezadovoljni u Boriku, strašno smo nezadovoljni za to grijanje, ovo nikakvo grijanje nije. Prostor između Beogradske ulice i osnovne škole je tamni milaret. Znači, tu nema apsolutno ni jedne svjetiljke,
svega jedna sijalica na ulazu u školu, a to je jedan prostor u kojem, na kojem se najčešće okupljaju ne samo mladi, ne samo djeca, već i stari stanovnici našeg naselja. Da li će se neki od ovih prioriteta naći u programima zajedničke komunalne potrošnje ili uređenja građevinskog zemljišta, bit će poznato već za nekoliko dana. Već sad je poznato da potrebe mjesnih zajednica prevazilaze iznos u visinu 20-godišnjih gradskih budžeta.